Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Počinje Dnevnik. Ovo su vijesti dana. U Đakovu je dan žalosti. Na posljednje počivalište u Selcima Đakovačkim ispraćena je ubijena socijalna radnica Đakovačkog centra za socijalnu skrb. Osumnjičenik za ubojstvo socijalne radnice Đakovačkog centra i teško ranjavanje pravnika te ustanove priveden je danas prije podne u Osječko županijsko državno odvjetništvo na ispitivanje. Županijsko državno odvjetništvo predložilo sucu istrage određivanje istražnog zatvora zbog opasnosti od bijega i ometanja istrage te opasnost od ponavljanja djela. Unapređenje postojećih mehanizama fizičke zaštite, dobivanje statusa službene osobe i unapređenje međuresorne koordinacije, tri su temeljne točke koje mogu popraviti status i fizičku zaštitu socijalnih radnika, poručio premijer Plenković na sjednici vlade. Zasjedali vijećnici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Govora je bilo o proračunu za 2018. godinu te stanju na tržištu rada. Na inicijativu izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatka Dalića 16. srpnja u Hrvatskoj se obilježava Dan zajedništva, ponosa i sreće. U Otoku su dodijeljene potpore za novorođenčad. U Đakovu je danas dan žalosti zbog ubojstva dugogodišnje socijalne radnice Centra za socijalnu skrb, koja je danas poslije podne ispraćena na posljednje počivalište na mjesnome groblju u Selcima Đakovačkim. Prethodno je u Đakovu održana i komemoracija u spomen na nju, zbog koje su u ovaj slavonski grad pristigli socijalni radnici iz cijele Hrvatske. Uz govore ravnateljice centra i nekoliko kolega, ponovno su ukazali na velike probleme s kojima se svakodnevno susreću. Na pogrebu socijalne radnice bili su i ministrica Nada Murganić i gradonačelnik Đakova Marin Mandarić. A osumnjičenik za ubojstvo socijalne radnice Đakovačkog centra i teško ranjavanje pravnika te ustanove priveden je danas prije podne u Osječko županijsko državno odvjetništvo na ispitivanje. Županijsko državno odvjetništvo predložilo je sucu istrage određivanje istražnog zatvora zbog opasnosti od bijega i ometanja istrage te opasnost od ponavljanja djela. Pronađeni su dokazi koji nepobitno potvrđuju da je osumnjičenik počinitelj kaznenog djela jer je kod njega pronađeno oružje na mjestu zločina Čahure koje se povezuju s tim oružjem, a pri uhićenju kod njega je pronađena putovnica i veća količina novca, što upućuje da se spremao na bijeg. Rođen je u Bosni i Hercegovini, izjavio je novinarima nakon ročišta glasnogovornik suda Miroslav Rožac. Dodao je kako postoje tri svjedoka koji su ga vidjeli u Centru za socijalnu skrb. Određen mu je istražni zatvor zbog utjecaja na svjedoke. Na današnjoj sjednici vlade premijer Andrej Plenković poručio je da vlada i državne institucije moraju pokazati poštovanje prema socijalnim službama, čijim će boljim statusom i koordinacijom u konačnici najveću korist ostvariti korisnici socijalne skrbi. Podsjetio je na jučerašnji sastanak s predstavnicima komore, udruga i sindikata socijalnih radnika o položaju socijalnih, radnih i stručnih službi. Dogovorene su tri temeljne točke koje mogu popraviti njihov status i fizičku zaštitu. To uključuje unapređenje postojećih mehanizama fizičke zaštite, dobivanje statusa službene osobe koje će se riješiti prilikom promjena kaznenog zakona i unapređenje međuresorne koordinacije između pravnih subjekata na operativnim razinama. Plenković je ustvrdio da se samo na temelju cjelovite informacije može osigurati trenutna akcija svih nadležnih tijela i pomoć da se utvrde sve okolnosti i činjenice kako bi se izbjegle takve tragedije,
a istodobno da se vodi računa o dostojanstvu i dignitetu ljudi koji rade u sustavu socijalne skrbi. To je pouka koju, nažalost, moramo izvući iz ove tragedije, rekao je premijer, još jedanput osuđujući strašan zločin koji se dogodio u Đakovu. Izrazio je nadu u oporavak teško ranjenog pravnika, a resornoj ministrici Nadi Murganić zahvalio što je promptno reagirala. Također je zahvalio i ministru unutarnjih poslova zbog poduzetnih potrebnih radnji s ravnateljstvom policije da se ispitaju okolnosti slučaja pa i postupanja policije u vezi upozorenja koje je poslano iz Centra za socijalnu skrb policijskoj postaji u Đakovu. Podsjetimo, nakon jučerašnje unutarnje policijske kontrole smijenjen je načelnik policijske postaje Đakovo. Protiv 4 policijskih službenika pokreće se disciplinski postupak. Vijećnici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije održali su posljednju sjednicu pred ljetnu stanku. Točke tehničke naravi, mahom vezane za proteklu godinu i izvršenje planova. Na vijećničkim klupama našao se županijski proračun za 2018. godinu, prezentacija stanja na tržištu rada i godišnje izvješće o nezaposlenosti i zapošljavanju u prošloj godini Hrvatskog zavoda za zapošljavanje područnih ureda Vukovar i Vinkovci. Vijećnici su dali i određene suglasnosti, ali i raspravili o ostvarenju biljne proizvodnje u prošloj godini. Kada je riječ o godišnjem izvješću o izvršenju proračuna Vukovarsko-srijemske županije za 2018. godinu s odlukom o preraspodjeli rezultata poslovanja, istaknuto je da su ostvareni znatno veći prihodi u odnosu na protekle godine. Ja sam zadovoljan izuzetno zbog odluke vlade koja je donijela odluku za izjednačavanje financijskog izjednačavanja. Naših gradova i općina i županija ima značajnije prihode i to se ono što je bilo planirano i ostvarilo, čak i više od toga. I očekujemo ove godine bude još i bolje. Prihodi Vukovarsko-srijemske županije za 2018. godinu izvršeni su u iznosu od 718 miliona 410 tisuća kuna, odnosno 81,35% odnosno na plansku veličinu od 883 miliona kuna. 77% od ukupno ostvarenih prihoda, kako je nadalje pojasnila pročelnica, otpada na vlastite i namjenske prihode proračunskih korisnika, odnosno 486 miliona kuna. Te vidimo da znači proračun Vukovarsko-srijemske županije, odnosno prihodi Vukovarsko-srijemske županije za 2018. godinu iznose 232 miliona kuna, što čini 23% ukupno ostvarenih prihoda. Na vijećničkim klupama našla se i prezentacija stanja na tržištu rada tijekom 2018. godine i godišnje izvješće o nezaposlenosti i zapošljavanju za prošlu godinu. Prošlu godinu smo završili sa prosječnim brojem od 8782 nezaposlene osobe. To je pad od 24% u odnosu na 2017. godinu. Stopa nezaposlenosti iznosila je, kako je nadalje istaknula Kolar, 15,9%. Ono što je možda bitno još za reći, da smo ukupno iz evidencije tijekom 2018. godine zaposlili 10.250 osoba, što je porast od 0,4%. Trenutni podatak, znači konac lipnja, 5.773 nezaposlene osobe, pad od 28% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Što se pak tiče mjera aktivne politike zapošljavanja, u 2018. godini nešto više od 1900 osoba u Vukovarsko-srijemskoj županiji bilo je uključeno kroz različite intervencije Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Toga 1426 osoba je bilo u područnom uredu Vinkovci. Dakle, poslodavci su prepoznali mjere Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, implementirali ih u svoje poslovne procese, što nam je iznimno drago. Jer se taj pozitivni trend, prema riječima Jerkovića, nastavio i u ovoj godini. Jer smo i u ovih prvih 6 mjeseci, dakle u razdoblju od siječnja do lipnja 2019. godine na istom tragu, dakle trend se nastavlja i imamo popriličan iznos sredstava koje ćemo i dalje gledati maksimalno plasirati u gospodarstvo. Bila je ovo posljednja sjednica Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije pred ljetnu stanku. U vijećničke klupe vijećnici će ponovno na jesen. Uvjereni smo, odmorni i spremni za posao koji im predstoji.
16. srpnja u Hrvatskoj se obilježava Dan zajedništva ponosa i sreće u znak sjećanja i evociranja uspomena na prošlogodišnji sjajni uspjeh Hrvatske nogometne reprezentacije na svjetskom prvenstvu u Rusiji. Obilježavanje Dana zajedništva inicijativa je izbornika Zlatka Dalića, a organizaciju potpisuju Organizatori bez granica. U utorak 16. srpnja u gradu Vinkovcima simbolično će biti obilježen Dan zajedništva, čiju organizaciju potpisuje turistička zajednica, a aktivnosti provode dječji vrtići grada Vinkovaca. U znak sjećanja na veličanstven uspjeh nogometne reprezentacije koje je prošle godine na svjetskom nogometnom prvenstvu u Rusiji osvojila srebro, u brojnim gradovima i mjestima diljem Hrvatske u utorak 16. srpnja bit će obilježen Dan zajedništva ponosa i sreće. Mnogi sugrađani su pratili prijenose utakmica i zajedno navijali. Pratili smo tu u centru u kafiću i bili smo veseli, zadovoljni i ove godine ćemo isto proslaviti uspjeh. Jeste vatrene navijačice? Jesmo. Imali smo dresove i zastave. Moramo navijati za našu državu. Pratio sam sve sam utakmice gledao. Organizirano negdje ili ovako kod? Ne, kod kuće. Kod kuće, prvo sa obitelji, onda smo se prijatelji i ja našli u gradu, tu na Korzu, malo smo slavili. Da, lijepo je tako da se ljudi okupe zbog bodrenja ekipe. Jer ipak ta podrška s njima znači. Da, naravno. Sve je krenulo u svibnju iz Vukovara na inicijativu izbornika Zlatka Dalića koji je predložio da se 16. srpnja simbolično obilježi Dan zajedništva ponosa i sreće. Do sada se uključilo 20 gradova koji će pripremiti posebne sadržaje za svoje sugrađane. Među njima i grad Vinkovci, organizacije i turističke zajednice. Ono što je inicijativa svih jeste da se obuku kockice taj dan i da se evo, na tragu onoga od prošle godine nešto napravi i ove. Tako da će Dječji vrtić Vinkovci ove godine po skupinama organizirati natjecanja u svojim vrtićima. Djeca vinkovačkih vrtića obući će se toga dana u dresove Hrvatske nogometne reprezentacije i obilježiti Dan zajedništva, ponosa i sreće igranjem nogometa, pjevanjem navijačkih pjesama, izrađivanjem navijačkih zastavica i pompona. A u vrtiću Stribor pak djeca će izrađivati veliku kockastu zastavu. Želja je agencije Organizatori bez granica da se Dan zajedništva, ponosa i sreće počne obilježavati u većini hrvatskih gradova kao trajni spomen i dugo sjećanje na Zlatnu 2018. godinu, kada je gotovo cijela Hrvatska u Zagrebu dočekala viceprvake svijeta Hrvatsku nogometnu reprezentaciju predvođenu izbornikom Zlatkom Dalićem. U Otoku su dodijeljene potpore za novorođenčad. Ove je godine na području Otoka i Komletinaca rođeno više od 20 djece. Stoga je otočki gradonačelnik Josip Šarić roditeljima uručio novčanu pomoć. Ovo je ujedno druga dodjela potpora u tekućoj godini. Grad Otok uveselila su lica novorođene djece, ali i lica sretnih i zadovoljnih roditelja. Jako lijepo je od grada da se sjete svojih novih malih sugrađana, a naravno svaka financijska potpora je uvijek vrlo dobra i dobrodošla u svakoj obitelji. Financijska potpora nema presudnu ulogu pri odluci o proširenju obitelji, no svakom će roditelju dobro doći za početne troškove skrbi o djetetu. Pa za ovaj nekakav znači start, za kupovinu nekih prvih potrepština, svaka kuna je dobrodošla i znači jako puno. Na ovaj način iz grada Otoka nastoje iskazati zahvalu roditeljima koji doprinose i zajednici. Depopulacija je problem ovdašnjih općina i gradova, napomenuto je. Ja sam kao čovjek koji dugo radi ovaj posao uvjeren da jedino dobro plaćena radna mjesta zadržat će ljude u Slavoniji, u Otoku, u Komletincima. Tek mali broj ljudi koji želi nekakvu karijeru napraviti, ti će odseliti. Iz grada su istaknuli stvaranje boljih radnih uvjeta i bolje plaćenih radnih mjesta u nadi da će potaknuti građane na ostanak u Slavoniji. Dakle, u ovoj vijećnici stoji fotografija od poginulih branitelja. Pa eto, moja je poruka našim mladima da prije nego što donesu tu odluku da će napustiti Slavoniju, da će napustiti Hrvatsku, da promisle malo, da se sjete ovih ljudi. Nigdje u Europi i u svijetu ne živi se ni ugodnije ni ljepše nego što se živi u Hrvatskoj, pa neka i to bude jedan motiv i nigdje domovinu ne možeš naći nego samo ovdje gdje si rođen.
Inače, potpore grada Otoka za prvo dijete iznose 5000 kuna, za drugo 7000, a za treće 10000 kuna. Iz grada najavljuju otvaranje dječjeg vrtića te izgradnju stambenih prostora. Također će, kažu, potaknuti situacijom, dijeliti potpore za adaptaciju i izgradnju obiteljskih kuća. U Vajskoj, mjestu u Šokačkom Podunavlju, otvorena je Šokačka kuća koju je mjesna udruga Hrvata Antun Sorg kupila zahvaljujući financijskoj potpori Vukovarsko-srijemske županije. Ovim činom udruga je ostvarila želju za dobivanjem prostora za aktivnosti, ali u kojemu će se njegovati i čuvati tradicija Hrvata Šokaca iz ovoga dijela Podunavlja. Župan Vukovarsko-srijemski Božo Galić nakon presjecanja vrpce i svečanog otvorenja istaknuo je kako u Vukovarsko-srijemskoj županiji živi 16% stanovništva pripadnika srpske manjinske zajednice kojoj se pomaže, no da je potreba pomagati i hrvatskoj zajednici s druge strane. Važni su nam dobri susjedski i regionalni odnosi, istaknuo je. Kuću ćemo prije svega koristiti za rad naše udruge, ali bit će otvorena i za druge udruge i službene hrvatske institucije, rekao je Mladen Šimić, predsjednik Hrvatske kulturne udruge Antun Sorg. Napomenuto je ovom prilikom kako je strategija Hrvatskog nacionalnog vijeća da se u puno mjesta napravi jezgra koja će kasnije činiti mrežu Hrvata. Na otvorenju, ali i prilikom realizacije ovoga projekta, pomoć je došla i od Hrvatskog nacionalnog vijeća u Srbiji i Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Otvorenju su nazočili i predstavnici Hrvatskog konzulata u Srbiji. I za kraj dnevnika podsjetnik na najvažnije vijesti dana. U Đakovu je dan žalosti. Na posljednje počivalište u Selcima Đakovačkim ispraćena je ubijena socijalna radnica Đakovačkog centra za socijalnu skrb. Osumnjičenik za ubojstvo socijalne radnice Đakovačkog centra i teško ranjavanje pravnika te ustanove priveden je danas prije podne u Osječko županijsko državno odvjetništvo na ispitivanje. Županijsko državno odvjetništvo predložilo sucu istrage određivanje istražnog zatvora zbog opasnosti od bijega i ometanja istrage te opasnost od ponavljanja djela. Unapređenje postojećih mehanizama fizičke zaštite, dobivanje statusa službene osobe i unapređenje međuresorne koordinacije, tri su temeljne točke koje mogu popraviti status i fizičku zaštitu socijalnih radnika, poručio premijer Plenković na sjednici vlade. Zasjedali vijećnici Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Govora je bilo o proračunu za 2018. godinu te stanju na tržištu rada. Na inicijativu izbornika Hrvatske nogometne reprezentacije Zlatka Dalića 16. srpnja u Hrvatskoj se obilježava Dan zajedništva, ponosa i sreće. U Otoku su dodijeljene potpore za novorođenčad. Hvala što ste i večeras bili s nama. I u nastavku večeri, poštovani gledatelji, ostanite uz naš program. Do sutra. Doviđenja.